U Arheološkom muzeju Istre predstavljeno je 53. izdanje časopisa Histria Archeologica, koji posljednjih nekoliko godina ima vanjsko međunarodno uredništvo, a sve kako bi se kvaliteta ovog glasila podigla na višu razinu. Glavni urednik Histrije Arheologike, u kojoj je ovoga puta objavljeno 6 članaka, 6 autorica, je Ivan Radman Livaja, ravnatelj Arheološkog muzeja u Zagrebu. Ti članci jako dobro održavaju općenito arheološku struku kao takvu, koja je vrlo, vrlo šarolika, održavaju ono što je aktivnost jednog arheološkog muzeja. Znači, M pokrijamo kronološki od predpovijesti, od neolitika do 17. stoljeća, znači to je već, a više nismo ni u srednjem vijeku nego u modernom dobu, ali to je i dalje arheologija. Histria Arheologica trenutno je u znanstvenoj kategorizaciji A2, ali se radi na tome da pređe u A1. Znači da postane jedan časopis, jedno godišnje glasilo koje je na visokoj razini, pogotovo za znanstvenike unutar sustava znanstvenog napredovanja. To je dvostruki proces, s jedne strane podiže vrijednost časopisa, s druge strane poziva i na taj način i postaje interesantan i vanjskim stručnjacima, znanstvenicima koji pogotovo djeluju u znanstvenom sustavu da objavljuju unutar Histrije. U zadnjih 53 godine koliko Histria Arheologica izlazi, objavljeno je 53 broja, što je impresivno i pokazuje kontinuitet vrijedan pažnje. Prvi broj je utemeljio Branko Marušić, tadašnji ravnatelj Arheološkog muzeja Istre.